Radovi na državnoj cesti D403 privode se kraju. Zahtjevne dionice poput vijadukta, podvožnjaka i tunela su gotove, slijede završni radovi uređenja, postavljanja rubnjaka, instalacija, prometnih znakova. Kružno raskrižje, znači čvor u Škurinje, već je pri kraju, znači isto ostaje samo završni sloj asfalta zastaviti. Drugi dio trase, znači prema tunelu pod Murvici, isto tako većim dijelom asfaltiran u dva sloja, znači taj nosivi i vezni sloj, još nam fali habajući sloj. Radovi na instalacijama u Zvonimirovoj ulici također su pri kraju. Željeznički podvožnjak Piopi je već gotov duže vrijeme, sad su se izgradili i temelji i stupovi za drugi podvožnjak Piopi, za budući drugi kolosijek koji će izgraditi Hrvatske željeznice. Vijadukt Piopi koji se spušta prema luci u fazi je izrade hidroizolacije, nakon čega slijedi asfaltiranje. Nakon vijadukta Piopi se u stvari spuštamo dalje prema luci, prema kontejnerskom terminalu Zagrebačka obala budućem. I tamo je u stvari već veći dio asfaltiran u dva sloja i ostaje samo znači kraj za urediti što se tiče nekakvih premještanja instalacija i nakon toga ćemo moći i taj dio asfaltirati. Radovi na 3 km državne ceste, vrijedni gotovo pola milijarde kuna, odnosno 65 milijuna eura, obuhvatili su gradnju tunela, dva vijadukta, dva podvožnjaka i tri raskrižja. Završetak radova bio je planiran za lipanj ove godine, no cesta će u promet, prema posljednjim najavama, biti puštena za 2 mjeseca. Čim dobimo znači, pozitivno mišljenje na tehničkom pregledu, vjerojatno bi do kraja 9. mjeseca trebalo i cesta ići u promet. Do kraja godine trebali bi se završiti i radovi na Zagrebačkoj obali, a preusmjeravanjem tranzitnog prometa s postojećih gradskih pravaca na buduću trasu smanjit će se prometne gužve i uspostaviti bolja veza zapadnog dijela s centrom grada.